vrlo jasna. Znači, sutra će biti ta rasprava u Hrvatskom saboru. O ne znam koji put zatražio opoziv ministra, vlada je to odbila. Ministar je sam rekao da je pogriješio, što ne može nitko reći da nije. On će to ispraviti. Pričekajmo da sutrašnja rasprava prođe, da prođe glasovanje o toj inicijativi. Ja uvjeren sam da će ona biti odbijena, da će glasovati u Hrvatskom saboru. I nakon toga će ministar popuniti ono što je trebao napraviti. Najdugovječniji ste član ovog kabineta, još iz vremena Tomislava Karamarka. Jeste li u kontaktu s njime? Spremali on doista možda konkurentsku listu HDZ-u ako ne bude zadovoljan svojim položajem u stranci? Nisam u kontaktu s njime, inače sam u svim korektnim odnosima. Kad ga vidim, pozdravim ga, javim se, ipak je on bio predsjednik stranke jedno određeno vrijeme. Bio potpredsjednik vlade, točno, ja sam bio tada ministar mora, prometa, infrastrukture. Kad se vidimo, pozdravimo se, porazgovaramo, o njegovim planovima ne znam ništa. Nije me kontaktirao on, niti nitko njegov blizak, tako da moje mišljenje je da je predsjednik Karamarko, kao jedan od predsjednika stranke, koji je u HDZ-u, vi znate da je mnogi predsjednici HDZ-a više nisu u HDZ-u, on još uvijek jest, ima svoje mjesto i ima svoje zasluge za određene stvari kad govorimo o stranačkom radu, tako da vjerujem da neće imati nikakve situacije da izlazi iz HDZ-a. Ima li mjesta na listi? U listama još nismo razgovarali. A je li zaslužio mjesto na listi, Karamarko? Gledajte, u listama ćemo razgovarati, još nije došlo vrijeme da se u listama razgovara. Tu postoje županijski odbor i postoji procedura kako dolazite na listu Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a i u drugim strankama. To nije na meni da sada kažem da će netko biti na listi, to jednostavno ja nemam tu poziciju, a tu se tako i ne radi. Znači, postoji procedura. Neke poruke kojima se spominje OB. Biste li vi zagovarali donošenje zakona kojim bi se pokušalo kriminalizirati dijeljenje informacija iz istrage? To su sad dvije odvojene stvari, jer da se negdje pojavi moje ime u porukama, vjerovatno se pojavi, to ne možete izbjeći dok sam bio gradonačelnik, naravno, i dok sam ovo što sada jesam, ministar i potpredsjednik vlade, naravno da me mnogi ljudi spominju, vjerojatno koriste u porukama ili meni šalju poruke, to je tako, to je, živimo u takvom vremenu. Ovo je drugo pitanje, ovdje intencija sigurno nije da se taj postupak, kazneni postupak, mi moramo štititi onoga koji se istražuje na način ili da ne možete nikoga osuditi prije vremena. Tako da sve se radi na način da štitimo taj postupak. Ali vi pokušavate i onome koga se istražuje zabraniti da javno kaže da ga se istražuje. Tako glasi prijedlog zakona. Pazite, znate što se događalo, znate i vi kao novinari, naravno koji ste najinformiraniji, to nije sporno i niko nema ništa protiv toga, ali ne može se objaviti dan ili dva prije da će se nešto u kaznenom postupku dogoditi, a još se nije dogodilo. Tako da zloupotreba takvih stvari nije dobra ni za sam postupak.